Izvolite, gospođo Krišto. Gospodine Plenkoviću, predlažući Bačića za ministra, vi zapravo hrvatskoj javnosti poručujete da se lopovluk isplati, a poštenje ne isplati. Prije 10 dana Njemačko državno odvjetništvo je otvorilo istragu protiv ministra financija i predsjednika liberala zato što je podigao novce od kredita prije nego što je upisana cijela hipoteka. To se smatra pogodovanjem i otvorena je istraga i zbog korupcije. Ono što je standard u Europi, vi primjenjujete suprotno. Predlažete Bačića, koji je dokazano sudjelovao u korupcionaškim radnjama. Podsjetit ću vas. Državni tajnik Božidara Kalmete, crni novac Mladena Barišića, Sanaderovog rizničara, namještanje poslova odvjetničkom uredu Šeparović, točnije današnjem predsjedniku Ustavnog suda. Što vi ovime zapravo želite poručiti? Vi zapravo ovim prijedlogom želite uzeti svaku nadu mladom hrvatskom čovjeku da ima pravo na civiliziranu i uređenu državu u kojoj se poštuju zakoni. Danas je 16. siječnja 2023. godine. Vrlo skoro ću vas podsjetiti na ovaj datum jer ćete se sramiti ovoga što danas činite. Znate, zbog ovakvih korupcionaških metoda vas i gospodina Bačića u Hrvatskoj imamo 50% niže plaće nego što ih imaju Slovenci, a cijene su nam 30% veće nego što su u Sloveniji. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Poštovana zastupnice, što se tiče vaših objeda koje su u vašem stilu, dakle vi spadate u onu skupinu takozvanih novih aktera neidentificiranih s bilo kojim bitnim procesom koje je Hrvatska država ostvarila u zadnjih 30 godina. Vi ste utjelovljenje onoga što stalno govorim, a takvih je koliko god hoćemo u ovom sazivu Hrvatskog sabora. Oni koji lakonski, poput ove sada oduzete riječi gospođe Radolović, glasaju proruski umjesto solidarno za Ukrajinu, ima koliko hoće, ali tome se veselimo sutra. A vidim da vam je rodonačelnik nastavio jučer u tom stilu i već dobiva takozvane odlične ocjene u ruskim prorežinskim medijima. Što se tiče vaših objeda na gospodina Bačića, one su naravno, kao i sve što vi govorite, neutemeljene, unaprijed napisane, znamo da to ne pišete vi nego neki drugi ljudi. Vi samo nastavite s time, siguran sam da ćete imati veliku potporu, zaslužni ste za Europsku uniju, za NATO, za Schengen, za europodručje, za Pelješki most, za 3,6 milijardi potpore našim građanima u energetskoj krizi. I sve ostalo što je dobro za Hrvatsku, a za sve što ne vrijedi, krive valjda HDZ, hvala, gospodine predsjedniče. Bačić ili ja. Prema tome, te vaše objede, vi u tom malom hvala, gospodine predsjedniče, vašeg pobornika nastavite. Ja se ispričavam, ispričavam se gospodinu Brumniću, izvolite. Imam povredu poslovnika. Izvolite. Hvala. Povrijeđen je članak 238. Uobičajeno, gospodine Plenkoviću, u nedostatku argumenata i kako biste skrenuli sa biti, vi vrijeđate. Gospođo Krišto, bezumno, znate i bahato da nije vrijeđate. Taj članak ta vam politika nije samo prozrena opomenu i prezrena u Hrvatskoj nego u Europi. I toga ste svjesni. Gospođo Krišto, imate opomenu. Imate više potpredsjednika nego SSSR. Daj. Hvala. Niste dopustili, dakle, da u stanci kažem ono što sam mislio reći bez ikakvih tenzija, dakle, jer sam svjestan da ova vlada i ovaj premijer idu u svome kraju i da je ovo bila prijelomna točka zapravo koja će označiti konačan pad Andreja Plenkovića, koji sada u stranim medijima se pokušava opravdati i oprati. To nisu poruke za hrvatsku javnost, za hrvatske birače, nego za one za koje se nada da će mu možda namjestiti neku sinekuru nakon ovog poraza kojega čeka tu na parlamentarnim izborima. Ali ono što želim reći ovdje, postaviti pitanje. Kad već nismo dobili ispriku, dakle, od premijera za to što nas je uvjeravao da je Paladina rješenje za obnovu, isto kao što nismo dobili ispriku za onu cijelu nisku ministara koji su se izmijenili, možemo li barem, poštovani premijeru, saznati razlog zašto ste sada nakon više od 2 godine shvatili ono što smo vam mi predlagali 20 dana nakon potresa, kada smo predložili strategiju obnove Banovine, kada smo govorili da se obnovo mora rukovoditi iz jednog središta, ne razbacati nadležnosti i odgovornosti. Koji je razlog zašto niste slušali ono što vam govorimo mi iz oporbe, što vam govori struka, što su vam govorili neki ljudi koji su s vama surađivali, ostalo ministar Paladina? Ili samo ne znate, kao što je rekao vaš bivši koalicijski partner Radimir Čačić? Hvala, gospodine predsjedniče, izvolite.
Hvala lijepa, gospodine Grmoja. Vidim da ste se referirali na vašega mentora, jer vi ste karijesovi mališani, tako vas mi nazivamo u HDZ-u. Pa ću vam prvo odgovoriti o tome. Dakle, zahvaljujući sramoti koje ste vi pridonijeli, vi i ostalih 53 koji su propustili šansu da budu na pravoj strani povijesti, da budu na pravoj strani morala, da kažu ne agresori, da kažu da žrtvi, govorimo o Rusiji i Ukrajini, mi se moramo na svakoj presici koja podrazumijeva međunarodne medije objašnjavati kako je to Hrvatski sabor bio protiv participacije u EU vojnoj misiji pomoći Ukrajini. Samo mi vrtite glavom, gospodine Bauk, sutra ćemo o tome detaljnije. I tu sramotu koju ste vi nanijeli imidžu Hrvatske ćete nositi vi i gospoda iz Mosta, i gospoda iz SDP-a, i gospoda iz Domovinskog pokreta, i gospoda iz Možemo, malo jer je to sramota koja je vaša, budni a ne parlamentarne većine, ne onih cijenjenih 20 zastupnika oporbe koji su glasali ispravno, i naravno nego i vrijeme. I to ćemo vam lijepiti stalno. Nećete se odlijepiti od te povijesne sramote dok ste živi. To vam garantiram i to možete biti sigurni. To da vi jednoj Hrvatskoj, a ovaj jučer vam je čak i Amerikance napao usred Vukovara 15.1. Gospodine predsjedavajući, ne držimo se teme i prekršimo vrijeme. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Ovako ponašanje nije ni... A ovo drugo je sve nebitno. Nije dolično Hrvatskom saboru. Izvolite, gospodin Grmoja. Dakle, čudi me kako ne reagirate da premijer uopće nije odgovorio na moje pitanje, ali samo je pokazao koliko mu je stalo do ljudi koji su drugu zimu u kontejnerima. A vi se opravdavajte vašim mentorima, a ljudi vam se smrzavaju drugu zimu u kontejnerima. Vas može biti sram zbog onoga što ste napravili. Gospodine, izvolite. Dakle, ovo jest primitivno nasilje nad radom parlamentarizma. U nijednoj državi Europske unije se ne blokira rad parlamenta kao što vi ovdje to činite. Nas, mene osobno, ali i hrvatske građane, ne zanima nikakav vaš dogovor. Vi ste dužni, što je vama očito svima strano koji ste u poziciji vladajuće moći, poštivati zakone i poštivati Ustav. Ali vi ste obvezni i dužni to činiti. Poslovnik i Ustav određuju na koji način funkcionira rad Sabora. Dogovori nisu u skladu sa parlamentarizmom, nego se poštuje zakon, poslovnik i ustav. Stoga, s obzirom na to da nemate zaseban poslovnik, izvolite primjenjivati poslovnik Hrvatskoga sabora, jer ste dužni poštivati ustav i zakon. A ovo primitivno nasilje vršite negdje drugdje, a ne u parlamentu. Ne može tražiti stanku nitko ko nije član ova dva odbora. Kršite ustav i poslovnik. Oprostite, povreda poslovnika. Povreda poslovnika. Dakle, vi ste rekli da, znači povrijeđen je članak 248, rekli ste da unutar ovog odbora ne djeluju nikakvi klubovi. Čiji ste vi odbor? Čega ste vi odbor? Vi ste odbor Hrvatskog sabora, saborski odbor. Unutar Hrvatskog sabora djeluju klubovi zastupnika. I imam apsolutno pravo na temelju poslovnika tražiti stanku. Neću otezati s ovim, neću postaviti niti jedno pitanje premijeru. Dakle, želim da vi ovo odradite što ste naumili odraditi. Želim samo u ime kluba nešto reći na početku. Ne znam zbog čega takav otpor da kažem dvije minute ono što imam reći. A imam pravo po poslovniku. Nemate pravo.